Poštovani gledaoci, ovo su treće Meraklije televizije Sarajevo, a u Meraklijama debituje i Izeta Milešić. Sugerirao sam joj da nam pjeva banjalučku, poznatu banjalučku srdalinku, otkako je Banja Luka postala, koja na netačan način pamti sudbinu jedne lijepe udovice. Ima nekoliko varijanti ove pjesme. U jednoj je varijanti riječ o Džaferbegovoj udovici, u drugoj o Dervišbegovoj udovici. A naš najbolji poznavalac zbilje i zabluda u sevdalinkama, profesor dr. Mulin Baglajlić, došao je do zaključka da se ta banjalučka udovica zapravo, kad je obudovila, više nije ni udavala. U pjesmi je dakle ostala dezinformacija, ali i zanosna ljepota poznate banjalučke udovice. Za teatrologe i ljude od teatra, evo i informacije, da je koristeći se sižeom ove poznate banjalučke sevdalinke, Rasim Filipović napisao i dramski tekst u dva čina pod naslovom Otkako je Banja Luka postala. Evo dakle poznate banjalučke sevdalinke i prvi put u Meraklijama Izeta Milišić koja nam pjeva pjesmu Otkako je Banja Luka postala uz pratnju našeg Bajre Redžića. Saz i sazlije uvijek će imati mjesto u Meraklijama. Tako je i u ovoj emisiji. Ponovo nam gostuje jedan od najboljih sazlija koje danas Bosna ima, dr. Hašim Muharemović. On nam donosi stolačku pjesmu Poljem se vija Hajdar Delija.
Pjesmu je u Stocu 1893. godine zabilježio češki melograf, slikar i putopisac Ludvík Kuba. Profesor dr. Murij Baglajić, vezujući ovu pjesmu i njen postanak za Stolac, piše: položaj viteškog grada iznad Stoca, odakle su sve do 30. godina 19. stoljeća stolovali Rizvanbegovići, potpuno odgovara položaju grada sa čije vrata Ajka iz pjesme gledala svog dragog kako se poljem na vranom konju vija. Evo dakle pjesme Poljem se vija Hajdar Delija i sazlija dr. Hašim Muharemović. Uoči rata u Bosni i Hercegovini, prilikom jedne posjete Fojnici, posjetio sam i kuću Hadži Mejlića, višekatnicu. Sva je kuća ružom mirisala. Doduše, ispred kuće se i nalazio veliki ružičnjak, ali kuća nije od tih ruža mirisala, nego je jedna od vrijednih žena Hadži Mejlića svake godine brala ružene latice, sušila ih i punila jastuke u kući. Kuća je dakle mirisala od jastuka napunjeni ružom. Ne znam zašto, ali kad god čujem pjesmu Sjela Hajra Karajbunara, ja ne vidim taj nestvarni lijepi prizor, nego osjećam miris ruža iz kuće Hadži Mejlića. Taj miris, ali i taj prizor, donosi nam u treće Meraklije svojim glasom Munevera Smajlović. Evo dakle pjesme Sjela Hajra Karajbunara i Munevera Smajlović uz pratnju Bajre Ređića. Thank you.
Bela hajra kraj bunara šije jorgan od behara. Jedan šije, drugi para, treći s hajrom razgovara. Treći s hajrom razgovara. Hajro dušo, hajro cvijeće, nema momka što te neće. Nema momka što te neće. Sretna bila, to ti sudba dodijelila, to ti sudba dodijelila. Vrijeme je da čujemo i pjevača Bajru Redića, našeg stručnjaka za nesreće, kataklizme, elementarna nepogoda i druge nevolje koje pamti Sevdalinka. Bajru nam donosi pjesmu Sarajevo, što si potamnjelo. Ovo je jedna od najsumornijih sarajevskih Sevdalinki. Različite su kuge i pošasti harale ovim gradom. Moj znameniti savremenik, akademik, književnik Abdullah Sidran, inspirisan ljetopisom Mula Mustafa Bašeskije, najznačajnijim hroničarem Sarajeva, svjedokom sarajevskih vremena u kojem je harala kuga, zapisao je i ove stihove. Dugo je trebalo dok shvatih, ovo je grad u kom sve bolesti zarazne su. Širi se ljubav ko i žutica i kuga, i mržnja se jednako koti. Narodna pjesma Sarajevo, što si potamnjelo, upamtila je nekoliko sarajevskih katastrofa iz druge polovice 18. stoljeća. Poplave, glad, požare, kugu. Bašiski je zabilježio veliku poplavu 1791. godine. Zabilježio je i nekoliko velikih požara o kojima sam govorio u prvoj emisiji. Harale su i mnoge opasne bolesti. Ospice, krzamak, veliki kašalj. Ipak, kuga je odnijela najviše žrtava. Danas nestvarno zvuči podatak da je u Sarajevu samo 1762. godine kuga odnijela 15.000 života. Pjesma koju ćemo slušati u izvođenju Bajre Redića upamtila je tu tadašnju veliku tragediju Sarajeva. U Sarajevo je, kaže Mula Mustafa Bašeskija, kuga došla sa istoka, sa pala.
Evo, dakle, pjesme Sarajevo, Što si potamjelo i naš Bajro Redžić. Nova emisija, nova narodna nošnja. Pored mene je naša stalna gošća, Ljiljana Hadžidedić, stručnjak za narodnu nošnju u Bosni i Hercegovini. Gospođo Hadžidedić, možete nam reći o kojoj se narodnoj nošnji radi u ovoj emisiji koju za ovu priliku obukla Dženana Brkić? U ovoj prilici prikazujemo hrvatsku građansku nošnju. Moram odmah na početku da kažem da se zahvaljujem Savezu kulturno-umjetničkih društava kantona Sarajevo, društvu, kulturno-umjetničkom društvu Baščaršija i kulturno-umjetničkom društvu Proleter. Također zahvalnost dugujem za nakit sarajevskom kujundži Mithatu Bečaru koji nam je posudio za ovu priliku i nakit iz svoje radnje. Možete nam nešto više reći
karakteristikama ove narodne nošnje? Pa, ova nošnja se sastoji od košulje, dimija, pojasa, jedne vrste libade, nakita i marame. Košulja je izrađena od domaćeg beza sa čipkanom kragnom i sa vezom i čipkom na rukavima. Preko košulje je obučena jedna vrsta libade koja se naziva salta ili digišlija. Pojas je sa takozvanim pjevac paftama i ono što je karakteristično za ovu nošnju, to su te pjevac pafte izrađene tehnikom filigrana i ovaj takozvani okov na prsima, taj privjesak, u stvari to je okovani novac sa ukrasima od malih staklića. Na donjem dijelu tijela su crne dimije, a na nogama su se nosile papuče i u novije vrijeme čak su se nosile i takozvane zepe, suknene ove papuče ili crne cipele. Na glavi su nekada u gradovima nošene male kapice sa dukatima preko kojih se stavljala ova marama zvana rubac. Međutim, u novije vrijeme kapice su prestale da se upotrebljavaju, da se nose i rubac se ovako nosio vezan na ovakav način. Ko je izrađivao ovu nošu? Pa, djelimično je bila izrađena u okviru domaće radinosti i nakit. Nakit su izrađivali majstori kujundžije u Sarajevu, a ove libade ili salte izrađivali su krojači gradske odjeće zvani terzije. U čemu je razlika između hrišćanske i muslimanske gradske noše? Pa razlike su minimalne. To samo dobri poznavaoci narodne nošnje mogu da uoče razlike. Naprimjer, libade su bile samo u nekim detaljima su se razlikovale. Naprimjer, u srpskoj nošnji libade su bile sa okruglim ovim peševima, a na saltama u hrvatskoj građanskoj nošnji potpuno sa, na ugao su pravljene. Evo vidite, leđa su skoro na isti način urađena kao i na ovim libadama kakve su nosile pravoslavne žene. Do kada se nosila ova narodna nošnja? Pa ovo je uglavnom nošnja iz 19. vijeka, ali u manjim mjestima. U Sarajevu se već davno izobičajilo. U Sarajevu je davno izobičajena, a u manjim mjestima kao što su Kreševo, Fojnica ili Jajce, ovakva nošnja se nosila još i u početku 20. vijeka. Hvala gospođo Hadžibegović. Hvala i vam. U Meraklji nam stiže i jedan iz glasovite muzičke porodice Alajbegovića. Arif Alajbegović je bliski rođak rahmetli Ismeta Alajbegovića Šerbe, sigurno najznačajnijeg i najboljeg harmonikaša Bosne svih vremena. Arif Alajbegović je i pjevač i gitarista. U ovoj emisiji pojavljuje se samo kao pjevač, a njegov muzički proputnik do vaših srca i vaših duša bit će i Sejo Huseinbegović na gitari, a naravno pratit će jednog i drugog naš Bajro Redić. Arif Alajbegović donosi nam pjesmu Djevo, djevo, što mi ljubav kratiš. Arif Alajbegović. Što mi ljubav
slatka djevo za ljubav ne vratiš. Djevo, djevo, ubila te tuga, zar od mene slatka djevo. Tražiš boljeg druga. Djevo, djevo, ubila te tuga. Djevo, djevo, ubila te kako možeš, slatka djevo, prespavati sama? Kako možeš, slatka djevo, prespavati sama. Poštovani gledalci, u trećim Meraklijama, a u rubrici Kad bi slikao Sevdalinku, gostuje nam jedan od najznačajnijih savremenih bosansko-hercegovačkih slikara, profesor Sejid Hasan Efendić, profesor Likovne akademije u Sarajevu, nekada slikar minijatura, danas i u bukvalnom i u prenesenom smislu riječi slikar velikog formata. Profesore, hvala za gostovanje u Meraklijama i mada to nije uputno pitati autora šta je htio reći, volio bih te da odvoneteš našim gledalcima ove svoje dvije slike koje si ponudio za treće Meraklije televizije Sarajevu. Slikari u principu ne vole da objašnjavaju svoje slike. Kažu one ako nešto govore, same govore. Međutim, mogu reći ovako generalno, jer moje slike su okrenute, tako kažem, tematski. Tema je daleko, ali sukus je blizak. Element Bosne. Jedan, dva ili više elemenata Bosne postavljeni u slici na način kako ja to radim već prilično dugo. Dakle, Bosna se u mojim slikama može prepoznati nekad lako, nekad malo teže, ali ona je uvijek prisutna. Da, ja sam i u pokušaju skiciranja ili krokija za tvoj portret napisao sebi, ali neću sad to da čitam, da se malo u kojih slikara Bosne osjeća tako žubor i miruh u Bosne, što bi Pobrić rekao, kao na tvojim slikama. Znam da si u mladosti, između ostalog, rastao i imao sretno djetinjstvo kao mnogi od nas u Sevdalinku.
volio si i sam zapio pokatkad. Koja je to pjesma koja je u tvojoj duši ostala najdublji trag i kad bi se ona, što je gotovo metafizička stvar, mogla naslikati, koja bi to bila pjesma, koja bi to bila sredalinka koju bi najradije naslikao? Pa ovako, osobno najradije bi čuo pjesmu koju već ko zna koliko godina nisam čuo niti na radiju, ni bilo gdje u ovim medijima, jel da? Niti sam čuo da je iko pjevao javno. To je jedna veoma zahtjevna stara bosanska pjesma Pšeniči se sitno sjeme. Dakle, ta je pjesma meni negdje tu u glavi uvijek bila kao osobit domet i sposobnost pjevača da je na pravi način donese. Naravno, nije samo ta pjesma jedna od tih predivnih starih bosanskih sredalinki. Bilo je mnogo, ali ta pjesma je nekako ostala uz mene cijeli život i nisam je zaboravio. A reci mi, je li to isti pjesma u istima koju bi volio kad bi se moglo naslikati, baš tu pjesmu naslikati? Bilo bi to jako teško. Ilustrirati, to bi bila neka ilustracija. Teško da bi bila slika pjesme na način kako ja slikam. Ali ideja koju ta pjesma nosi, sasvim moguće i moguće je naslikati. Ali je moguće i otpjevati. Moguće, pogotovo kad za gosta imamo tako dobrog pjevača i harmonikaša kao što je naš Bajro Ređić. Za vas, poštovani gledalci, ali i za moga dragoga baba, profesora Seida Hasana Fendića, našeg glasovitog slikara, Bajro Ređić donosi nam pjesmu Pšeničice sitno sjeme. Bajro Ređić. Još se nije
još se nismo ljubili. Poštovani gledalci, u prvoj emisiji Meraklije govorili smo i o pjesmi Akša mrače moj povugo brate. Tada smo čuli ovu poznatu pjesmu. Ponovo ćemo, iako su samo dvije emisije prošle, čuti još jedan put pjesmu Akša mrače moj povugo brate, a kad čujete izvođače, onda ćete shvatiti zašto se ovoj pjesmi ponovo vraćam. Govoreći u prvoj emisiji o ovoj pjesmi, citirao sam i Ivo Andrića i njegove sveske iz 1917. godine. Neke dublje slojeve i od Andrića i od mene u ovoj poznatoj sedalnici pronašao je naš stalni saradnik u emisiji Vojislav Vujanović. Vojo, pobedi nas i da ti slojeva ove glasovite sedalinke. Ova sedalinka sadrži u sebi jednu čitavu dramaturgiju i brojne slojeve koje se gotovo ne mogu ni pročitati tek onako gledajući površno. Prva stvar koja se mora obratiti, na koju se mora obratiti pažnja, to je struktura prve dvije riječi, akšam i mrak. To su riječi sinonimične. Doduše, jedna riječ dolazi iz jednog stranog jezika, ali je toliko sudomaća u našem domaćem jeziku da je ona poprimila sve boje i sve karakteristike našeg jezika. Druga je izvorna naša riječ, mrak. Prva je akšam, druga je mrak. Međutim, sa kakvim je izuzetnim osjećanjem unutarnje razložnosti i unutrašnjeg traženja značenja i slojevitosti naš pjesnik dokuče, to je gotovo čudesno. Pazite, on uzma akšam i gotovo je, ona i nema svoga melodijskog odnosa, ona se govori određenim rečitativom. Dakle, bez nekog posebnog akcentuiranja. I ta riječ sa svojim ovim osnovnim glasom š u stvari određuje prostor, vremenski prostor u kome se radnja zbiva, da bi onda riječ u mrak, stavljajući u vokativni odnos, s jedne strane da bi dobio taj drugi trohe mrače, ali dok je u akšamu akut, akcenat silazni, u formi mrače, taj akcent dobija svoju uzlaznu putanju, to je takozvana arza, u kojoj se tada modulira sva ona emotivna stanja koje pjesnik ili koje ljubavnik može imati u sebi. Zatim, to sve što je modulirao u riječi mrače,
razvija dakle jednu široku poemu, jednu rijeku u ostalom dijelu stiha Moj pobogu brate. Ali pazite, Moj pobogu brate je jedna čudesna sintagma gdje on pjesnik Mrak dovodi u stanje sopstvenog povratimstva. Povratimstva ne po krvnom srodstvu, već po Bogu. Dakle, to je ono povratimstvo koje znači i znatno više od onoga što znači samo krvno srodstvo brata. To je potpuno poistovjećenje sa prostornim i vremenskim stanjem sebe i svojim unutarnjim stanjem između Mraka i pjesnika. Nema više nikakve distinkcije, nema nikakve razdaljine, oni su potpuno jedno, a onda ulaze u to povratimstvo, taj jedan unutarnji spreg sebe i cjelokupne ljubavne istine koja se zbiva u njemu, da bi onda sve to preveo u posestrimstvo kao jedan drugi sloj i drugu značajnsku vrijednost ljubavi, a onda bi došao pola ponoći gdje se dolazi do osvješćenja da ipak dolazi kraj i dolazi zora koja znači prestanak ljubavi i početak jednog drugog značajnskog kruga, počne onog aktivističkog principa dana kada ljubavi nema ili kada se ljubavi ne može posvećivati. Hvala ti, Vojo, dobro si ovo elaborirao. Sad ćeš vidjeti da ipak ima i zora koja dođe tek nakon 6 mjeseci. To su polarne noći ili polarni dani. Mi ćemo na veliko iznenađenje, ali nadam se na veliku radost naših gledalaca, slušati ovu poznatu pjesmu izvođenju Skandinavaca. Naime, prije 3 godine u Norveškoj je održan festival muzika svjetskih naroda na koji sam ja preporučio da otputuju i naši Emina Zeča i profesor dr. Meša Gribajčević. Norveški hor u gradu Ski, u predgrađu Osla, na svome repertuaru ima 15 sevdalinki, među njima i upravo ovu pjesmu Akša mrače, moj pobogu brate. A gore, kada se smrkne, zna se čekati po 6 mjeseci da svane. Tada ova pjesma možda ne funkcionira na način o kojem je govorio Vojislav Ujanović, ali na radost onoga ko želi da se odgodi svitanje, da što kasnije zora dođe, ova pjesma i takako funkcionira. Dakle, naša Emina Zečaj i hor Norvežana iz Šija i naša poznata sevdalinka Akša mrače, moj pobogu brate. Yeah.
I za kraj, naše čudo od djeteta, naša senzacija i naša radost velika, naša Aldijana Tuzlak, donosi nam najzapjenušaniju pjesmu uopće. Donosi nam pjesmu o sukubu dviju rijeka Čehotine i Studene Drine i time u Meraklijima zaokružujemo ovaj vodeni ciklus, ciklus pjesama o vodama. Naravno, Aldijana Tuzlak će se pojavljivati i u narednim emisijama, ali sa bitno drugčijim repertoarom. U ovu emisiju donosi nam dakle pjesmu Dvije su se vode zavadile. Aldijana Tuzlak, Bajro Ređić i Sejo Husein Begović. Idemo. Pričekaj me
Bilo su ovo treće Meraklije, vidimo se ponovo narednog petka, živi, zdravi i veseli bili.